Album samoljepljivih sličica s igračima nogometnog kluba Rijeka predstavljen je u srijedu u Taver centru. Mnoštvo djece i roditelja okupilo se kako bi dobili svoj primjerak albuma te kako bi se slikali s igračima Rijeke koji su također prisustvovali na promociji. Bekim Balaj, Vedran Jugović, Mate Mitrović i Odise Roši družili su se s najmlađim navijačima Rijeke i spremno pozirali i potpisivali albume, dresove i ostale navijačke rekvizite. Spomenimo i to kako je ovaj album jedinstven po tome što svi oni koji skupe 50 paketića sličica mogu dobiti svoju personaliziranu sličicu, badge i veliki poster s igračima Rijeke. Album i sličice mogu se kupiti na svim prodajnim mjestima i novina i u Taver centru u trgovini Čupi Lupi.